zadovoljan poć, nego ne znam kad ću. Danas je otvorenje zvonika u Franjevačkoj crkvi. Andreja pjeva. Danas? Aha, u 3 potreba biti u Franjevačkoj, u 4 otvorenje je. 100 i nešto metara je, visok, s liftom se izlazi i cijeli Mostar vidiš. Je. Yeah. Ja. Yeah. Sam onaj, kontam, trebali smo bili, ali dobro, mogu se ja javiti Ivanovog broja. S Ivanovog broja. Mislim, bila cvijeć. Nikako.